Dobar dan ekipa, kako se šta ima? Evo, danas ćemo pričati o nekoj jako zanimljivoj temi, a da već vam rekao koja će biti zanimljiva tema, ili nisam. Dobro, uglavnom, zanimljiva tema to da sam ja u Dubaju pušio nargilu, koja mi se jako svidjela i koju ću sad stalno pušiti. Nargilu, samo ne znam gdje ima za to. A inače, dobro da ne iskreću sad s teme. Uglavnom u Dubaju mi je bilo super. Sljedeću destinaciju koju bi ja volio sam posjetiti sa nekim sa svojim prijateljem, sa nekim svojim bratićem, to je Sarajevo. Zašto baš Sarajevo? Zato što da u Sarajevu probam njihove ćevape, probam tamo kavu njihovu. Tamo njihovo, kako se zove ona, baklavu. I to sve da vidim malo grad. Što se tiče mene, ja ću i dalje snimat za YouTube, ne baš često, pošto radim, programer sam, tako da ako neko zanima šta radi, tako da ću biti neko vrijeme, da ne kažem, odsutan ću biti, možda i malo na društvenim mrežama ću rijetko pobavljati, ali to vam još budem javio. Ne, zapravo, na Instagramu ću biti aktivan, ali ako budem negdje išao ili tako, za rođendan ću isto slikat nešto na Instagramu. U subotu će mi doći frendovi, vjerovatno, da nisam još siguran, se poslije kako će biti vrijeme. I idemo, ja sa svojim frendovima idem igrat košarku ili nogomet. I pustit ću bradicu. Ne znam koliko će vremena to trebati, ali puštam bradu. Nadam se da na mene će svrbi, da ju neću morati opet brijati. Bar se nadam. Uglavnom, ja sam sad okej. Okay. Živ sam, zdrav sam. Još samo bih htio reći da radim. Da me neće biti, pa, mislim ja ću htjeti snimati za YouTube, ali ne baš toliko često. Jer nije pametno da ja svaki dan objavim YouTube video. Bitno mi je, znači, jednom tjedno da izbacim video. Da to sad vi znate. Uglavnom. Tako da, i što je zadnje što ću vam reći je to da sad više ne trebamo nositi maske vani, jedino u trgovinama, ali u nekim tako ne trebamo. I ništa, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Lajkajte, šerajte, subscribeajte i vidimo se sutra u novom videu, poz. A sutra će biti jedna pjesma. Tako da ne bude stalno ovi vlogovi. Sutra je pjesma, poz.